Kao što vam je poznato, vi ste od danas punopravni građani države Hrvatske. Odnosno, ljudi koji nisu ovdje izvrsniki. Možete ovdje? Molim? Jokala kad ga ne pio. Vidio na javče. A nema šta javkat. Ila, znači kako. Može? Nemam porodicu, imam baku jednu tu, ali ostajem u Brusniku, sigurno. Kako se zove? Srbljan Velim. On ne može dobiti novac. Moraš nekog pozad mjesta. Jer se već isušio. E, sad ovdje. E, sad tu ovako, ovako. Jednom samo. E to. A vi? Ova akcija koja se danas događa ovdje je u skladu sa zaključcima Vlade Republike Hrvatske da odmah prilikom oslobađanja ovoga dijela teritorije da počne funkcionirati civilna vlast. Ovo je sve znamo. Šefe, Bog, mi prošli.